Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Preostala su još 4 dana do povijesnih izbora u Republici Hrvatskoj. Očekuje se veliki preokret, očekuje se kraj duopola SDP-a i HDZ-a, očekuje se veliki uspjeh Domovinskog pokreta Miroslava Škore i njegovih koalicijskih partnera. Škorine utvrde su Dalmacija i Zagreb, međutim istraživanja u raznim nezavisnim anketama, a ne onima s kojima vas već danima bombardira Plenkovićev agitprop, pokazuju da je Domovinski pokret zapravo najsnažniji uz Dalmaciju i Zagreb, kao što sam rekao, u Slavoniji. I upravo iz te utvrde Domovinskog pokreta dolaze nam dva večerašnja gosta. Iznimno zadovoljstvo mi je u studiju Bujice pozdraviti čovjeka kojeg bi HDZ najradije sakrio da ga nema u ovoj predizbornoj kampanji. S nama je, kao što vjerojatno i pogađate, gradonačelnik grada heroja, Vukovara, od danas i najtransparentnijeg grada u Republici Hrvatskoj, nositelj liste Domovinskog pokreta u 5. izbornoj jedinici, gospodin Ivan Penava. Gospodine Penava, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama, kolegama u studiju i svim vašim gledateljima. S nama je i drugi na listi Domovinskog pokreta Miroslava Škore u 4. izbornoj jedinici, član predsjedništva Domovinskog pokreta, jedan od osnivača pokreta, politički tajnik stranke, gospodin Mario Radić. Gospodine Radiću, dobroveče i vama. Dobroveče vama i vašim gledateljima. Idemo sad odmah na uvodni prilog. Kamere Z1 televizije bile su sa gospodinom Škorom i njegovim favoritima po cijeloj Slavoniji, gdje je izuzetno dočekan. I ja mislim da je vrijeme da birači u Hrvatskoj shvate da je glas za HDZ uistinu glas za veliku koaliciju koja nam se sprema, jer ideoloških razlika između Jandrokovića, Plenkovića, Bernardića i svih onih koji smatraju da je premalo Hrvata ubijeno na Blajburgu, svih onih koji smatraju da UDBA nije dovoljno Hrvata pratila, poubijala i pozatvarala, da je ta koalicija neizbježna. Jedina prepreka tome je Domovinski pokret zbog kojeg smo se danas našli ovdje u lijepom Slavonskom Brodu, i mogu vam samo reći jednu stvar, a to je da ta koalicija neće biti moguća zato što će Domovinski pokret biti ta brana, zato što će ovi ljudi koji su ostali, posebice u Slavoniji, glasovati za Domovinski pokret, zato što je to sramota, jer naša djeca su već glasovala protiv HDZ-a i protiv SDP-a, ali su glasovala svojim nogama tako što su napustila Slavoniju. To se više neće događati. Počinjemo obilazak 5. i 4. izborne jedinice u kojoj naravno očekujemo ponajbolje rezultate na sljedećim izborima. Dragi moji poštovani i profesore i doktore i na zadnjem ću reći i kolega, smijem to reći jer sam glazbenik, prema tome glazbenici koja je bila struka, kad se pozdravljaju, mogu se pozdraviti sa kolegom, jel tako? Ja vam čestitam ujedno i rođendan. Danas, iz istog razloga iz kojeg ste i vi došli, a to je da vidimo kako ćemo ovog 5. srpnja na ovim izborima koji su pred nama učiniti ono što očekuje Slavonija i Baranja, ono što očekuje Zapadni Srijem, ono što očekuje cijela naša domovina, ono što očekuje domovinska iseljena Hrvatska,
a to je konačna promjena vlasti, duopola HDZ-a i SDP-a. Pa nek sam mislim, ostavimo, život juri, ja ću agravo. I evo nas ovdje, u meni osobno, srcu najdražem, ja vjerujem i svakom Hrvatu, gradu Vukovaru. Pa zaplješćite sami sebi što ste došli ovdje i zaplješćite ovoj listi. A kažem, ne nudimo vam ništa. Nema ni kobasice, nema ni piva, nema ni posla u HEP-u, nema bilo gdje ništa. Možemo zapivati, zapivati hoćemo, ali imamo puno krasnih ljudi. Dakle, njih 14. Nažalost, lista je sačinjena tako da je samo 14 ljudi. U ovih par tjedana, kako djeluje Domovinski pokret, u ovih par tjedana, kako smo napravili i te koalicijske sporazume, uistinu smo se trudili da ono ponajbolje ponudimo hrvatskim biračima, da možda nakon dugo vremena birači mogu glasovati za, a ne protiv. U tijeku je formiranje koalicije oko srednjeg prsta. I možemo evo sada i zvati koalicija srednji prst. U kojemu prednjače i koju su pokrenuli u stvari bivša predsjednica, aktualni još uvijek nekoliko dana premijer Andrej Plenković, i naravno njegov vječiti trabant, gospodin Gordan Jandroković, koji je s blistavih 808 glasova razvalio na prošlim izborima, ali nećemo mu dopustiti da postigne tako značajan rezultat ovoga puta. Dakle, vrlo lagan odabir iz jednostavnog razloga što, eto, znamo što nam nudi ponovo pokreni računalo, ali nismo znali što želi ovaj dio Plenković, Jandroković i srednji prst. Kada pogledate kako se ponašaju, kada pogledate poteze koje vuku, kada pogledate ignoriranje volje hrvatskih birača, kada pogledate ignoriranje volje referendumskih inicijativa, kada pogledate činjenicu da su oni u koaliciji već sa ljevicom u stranci europskih pučana u Europskom parlamentu, kada pogledate da su u toj istoj koaliciji i Vučićevi ljudi, onda je jasno zbog čega je gospodin Pupovac podržava gospodina Plenkovića i gospodin Plenković se njega neće, ne želi i ne može odreći. Kada vidite da su sada mladež Pučana uputili čestitku i podršku gospodinu Vučiću na tim izborima koji su u Srbiji, sve je jasno. S obzirom da pretpostavljamo kako su gospodin Plenković i gospodin Bernardić 100. rođendan čestitali Josipu Manoliću, eto, redakcija Bujice, Zeran televizija, 100. rođendan čestitaju nakon doktora Miroslava Škore gospodinu Tomi Zmajiću iz Donjih Andrijevaca.
Gospodine Penava, na sučeljavanju, čini mi se na RTL-u, silne reakcije izazvala je vaša izjava, zapravo konstatacija, kada ste svojim protukandidatima i u petoj i u četvrtoj izbornoj jedinici, u slavonskim jedinicama rekli: gospodo, živi li tko od vas uopće u Slavoniji? Što ste zapravo htjeli kada ste to pitali? Kakav odgovor ste očekivali? Laž, istinu? Pa istina je jedina bila moguća, budući sam ja imao popise kandidacijskih lista za svaku stranku za te dvije izborne jedinice i tamo se jasno vidi gdje je tko prijavljen sukladno svojem prebivalištu. A što sam mislio? Mislio sam, na recimo, na primjeru, pa sami gosti u studiju, vidjeli ste, znači, jedino sam ja bio sa svojim prebivalištem i zapravo čovjek koji živi u Slavoniji, Baranji, Srijemu, koje obuhvaćaju tih pet županija, odnosno dvije izborne jedinice. Niti kandidatkinja za četvrtu izbornu jedinicu bila je gospođa Glasovac u studiju. Ona, kao što znamo, ne živi u Slavoniji, rodila se tamo. Gospodin Marić kao nositelj HDZ-a za petu izbornu jedinicu sasvim uredno ima, naravno, prijavljeno prebivalište u Zagrebu gdje ostala godinama živi. Ali i gospodin Vrdoljak, jednako tako znamo da je u Zagrebu. I zapravo ono što sam htio reći je ukazati, ne samo to, ajde da se dotaknem kod sebe u petoj izbornoj jedinici, ne samo da je prvi gospodin Marić sa prebivalištem u Zagrebu, nego i treći ministar Aladrović također ima prijavljeno prebivalište u Zagrebu, dok i mojih dvoje Vukovaraca koji su na listama također žive godinama u Zagrebu i zapravo su se orijentirali i svoje živote usmjerili ka Zagrebu. Međutim, kad gledamo sve te liste, jedino što možemo zapravo zaključiti je da i na ovoj temi ovih izbora nekakvih reprezentativaca koji trebaju nositi tu slavonsku priču koje su stranke gurnile u ona područja da zastupaju Slavoniju, znači već nas tu u startu varaju. Već tu u startu, znači, nisu među Slavoncima našli dovoljno pametne ljude, ljude kojima vjeruju, koji su dovoljno dobri, nego su gurnili ljude koji, uopće ne pričamo o njihovim ljudskim osobinama, znači uopće ne ulazim u to, ne kažem su dobri ili loši. Imaju li kaznene ili prijave ili oproste? Ne, uopće o tome ne pričam, ali ono što sam rekao kad sam ih pitao, nisam samo to, pitao sam ih i jel imaju nekretnine u Slavoniji. Znači oni ne žive probleme Slavonije, oni ujutro kad se probude, izađu iz kuće van, njihov ambijent nije Slavonija, nisu susjedne kuće koje su prazne, nisu nizovi kuća ulicama u selima koje se urušavaju. Nije činjenica da danas ulože 100 nečega, da to sutra vrijedi 20, jer oni, naravno, na što imaju pravo i ja to pozdravljam, oni žive uglavnom u krajevima u Zagrebu, gdje kad danas uložiš 100 u nekakvu kuću 100.000 eura, ona sutra vrijedi 150. I ja to poštujem logiku i podržavam, međutim, govorim da je u pitanju prevara. I to, znači, se, oprostite, odnosi i na HDZ-ovu listu i na listu ljevice. Pa tako je. Mislim, nema, to treba javno reći. Pogledajte na kraju krajeva, ako hoćete, imovinske kartice svih nas. Pa pogledajte gdje je ko ulagao, gdje je ko ima nekretninu. Ja se sad pitam i želim zapravo poručiti svim gledateljima i biračima da malo razmisle. Zašto bi netko ko je svoj kapital uložio, a ima na to pravo uložiti ga gdje hoće, ali ako ga je uložio u Dalmaciju ili u Zagreb, računajući i rukovodeći se logikom kapitala da će se on tamo bolje oploditi. Ali onda nemojmo pričati priču da smo mi Slavonci, da mi osjećamo Slavoniju. Jer da je tako, ti bi svoje ulaganje izvršio i realizirao u Slavoniji. Dakle, vi mislite da oni zapravo ne vjeruju u ono što pričaju o budućnosti Slavonije kad se nisu niti vezali uz... Dakle, ako ćemo se rukovoditi logikom ovih lista, mi bi svi danas sutra trebali predstavljati ljude u Saboru. Zato se borimo za glasove ljudi koje ćemo predstavljati u Zagrebu, u Hrvatskom saboru.
mi bi trebali dolaziti iz krajeva gdje ćemo biti autentični predstavnici onih ljudi. Međutim, kako ćete vi biti autentični predstavnik ako vi niste s tim ljudima, ako vi s njima svakodnevno ne dijelite sudbinu, ne dijelite probleme, ne radujete se, ne plačete. Međutim, vi to ne možete raditi na 300 km udaljenosti. To je razumljivo i stoga je ovo sve skupa jedna prevara, jedna stvar o kojoj javnost ne zna puno, jer mediji o tome ne pričaju, ali treba je reći. Gospodine Radiću, vi ste također Slavonac, prošli ste mnogo toga u životu, prošli ste i mnoga bojišta, vaša obitelj teško stradala, na kraju ste se okušali u biznisu gdje ste zapravo postigli nešto što mnogi u Hrvatskoj nisu, krenuli ste od nule. I sad, naravno, prvo pitanje za vas, što vam je uopće trebao angažman u politici koji danas ljudima iz poduzetništva uglavnom donosi isključivo probleme? Pa ja mislim da ljudi poput mene i poput svih nas ne mogu biti odvojeni od narade i od života. Moj, recimo, klik koji je meni bio u ovome pogledu kad sam krenuo ovo sve skupa je bio taj kad sam vidio Kolindu Grabar-Kitarović kad je rekla za naše branitelje i ljude koji su protestirali na Markovom trgu, kad je rekla da su to marginalne skupine, da su to ljudi koje će ona riješiti vremenom na bilo koji način. Tam je prošlo kroz glavu kako ćemo mi ponovo za tu ženu svi skupa, kao što i ja sam isto jedan od onih koji su 2015. godine agitirao za nju i pomagao na sve moguće načine. Pomislio sam kako ćemo mi moći uopće tu ženu ponovo agitirati, a već se pričalo o tome će Zoran Milanović vjerojatno biti kandidat ljevice. Onda sam shvatio da mi jednostavno nećemo imati kandidata. Iskreno, ja sam gledao ko je taj neki koji bi mogao biti. I kad sam pogledao jedan intervju gospodina Miroslava Škore, kojeg nisam nikad vidio tim očima, mada treba i to ljudima reći. Gospodin Miroslav Škoro, kad je imao operaciju srca, od onog čovjeka koji je bio isključivo za glazbu, koji je bio za život, za rad, za biznis, on je dobio jedan poriv da pomogne ljudima. I taj poriv, koje god ga je znao prije toga i poslije toga, je vidio jednu veliku promjenu u njemu. I tad je to sve skupa krenulo na taj način. Sjeli smo, dogovorili smo se, krenuli smo prvo u predsjedničku bitku. Nakon toliko broja glasova koje smo imali, on je odmah izmoreno noći rekao da neće ljude ostaviti. To nije bilo dogovoreno. On je to na svoju ruku. On inače takav kakav je, iskren čovjek do kraja. I nakon toga smo osnovali Domovinski pokret. Osnovali smo ga 29.2. Dobili prve papire početkom 4. mjeseca. Mi pričamo o 90 dana. 90 dana postoji formalno Domovinski pokret. Kad pogledate liste, kad pogledate ljude, kad pogledate ankete koje sada, u ove lažne ankete koje u prostoru, mi smo sigurno treća snaga. Ja bih rekao da ova druga snaga do nas neće biti taka razlika kao što pokušavaju stvoriti lažni svijet. Biće to puno tješnja razlika nego što oni misle. Dali ste intervju u Hrvatskom tjedniku koji izlazi sutra. Malo smo zavirili tamo. Vi ste iz vukovarske stradalničke obitelji. Meni je često neugodno ovako ljude pitati, ali zbog interesa javnosti ja to moram, iako je stvar osobna. Vama je otac stradao. Stradao vam i stric. Tatu su vam ubili na Veleprometu i još ga niste ni pronašli. Da, to je sve istina. Cijela obitelj vam je bila u zarobljeništu. Je, da. Cijela obitelj je bila u zarobljeništu. Prošle je, djed mi je bio 6,5 mjeseci. Majka, brat, sestra su bili par dana u Mitrovici. Otac je bio na Veleprometu. Stric je bio na početku bitke za Vukovar 13.9. na Sajmištu. I kako gledate danas na odnose bilo koje politike, bilo da je riječ o SDP-ovoj ili aktualnoj Plenkovićevoj, koja zapravo uopće više ne drži do tih svetinja, što je konstatirao i gospodin Penava onoj prvoj od tri točke u kojoj je obrazložio razloge izlaska iz HDZ-a ovakvog? Pa gospodin Penova dosta zna o toj temi kao i ja. Meni je neki način malo i dojadilo obijat pragove ministarstava, ustanova, što DORH-a, što policije, što svega. Jednostavno, vi uvijek naiđete na zid šutnje, nerazumijevanja
I to uvek lebdi u zraku, taj osjećaj da jednostavno ljudi ne žele više o tom tim se baviti. Jednostavno njih to ne zanima, ne bi se to prošlo s kojoj treba zaboraviti i krenuti dalje. Mi to zaboraviti ne možemo. Dokud ne bude riješeno. Domovinski pokret to namjerava riješiti. Budete li u poziciji? Pa ja mislim da je to potpuno jasno, da mi to dopustiti nećemo da se ne riješi. Gospodine Penava, da napravimo jednu usporedbu sada. Na listi Domovinskog pokreta u 4. izbornoj jedinici na drugom mjestu je Mario Radić, koji traži svog oca, koji je dragovoljac Domovinskog rata i uspješan poduzetnik, bez ikakve afere u životu. A drugi na izbornoj listi HDZ-a je Josip Đakić, koji je bio protiv onih koji su u Vukovaru prosvjedovali, predvođeni vama, da bi se riješio upravo ova stvar za koju je zainteresirana i obitelj Radić. Možete li mi tu komparaciju sad? Evo, imamo dvije liste. Imamo čovjeka koji traži oca, imamo čovjeka koji je bio protiv prosvjeda na koje se tražilo države da se to riješi. Vrlo je tu stvar jednostavna i tu treba to možda u što kraćim crtama reći. Znači, 30 godina je HDZ tu. Računajte sukladno događaju koliko godina je prošlo od određenog ratnog zločina po ovom pitanju. HDZ tu nije napravio ništa. Ne da nije napravio, nego je, evo, prije dvije godine kad su bili prosvjedi u Vukovaru, ajmo reći da uopće niko ništa nije znao da je ljudima ta priča o Domovinskom ratu daleko. HDZ imao svog gradonačelnika grada Vukovara koji je organizirao prosvjede. Ne da HDZ nije došao na te prosvjede, a trebao je i morao je, nego je napravio sve, a evo, obojica ste bili na tim prosvjedima i davali potporu da to bude kako treba, svaku u svojoj domeni koliko je mogao. Oni su napravili sve što su mogli da polome te prosvjede, da ih spriječe. Od ili kroz navedenog Josipa Đakića, predsjednika HVIDRA, do svih drugih aktera koji imaju nekakav status u braniteljskoj populaciji, koji su na svoju sramotu, nikako drugačije nego na svoju sramotu, se stavili u službu jedne takve politike. I tad su bile različite teze. Napada se ovo, napada se ono, skrivena je neka agenda. Međutim, sve se ispostavilo da je laž. Međutim, ajde sad, opraštamo i to je prošlo. Nakon prosvjeda, evo, govorimo od skoro dvije godine, ništa po tom pitanju napravili nisu. I onda prilaze mi neki stariji članovi HDZ-a, imaju razumijevanja, evo, drag sam im, poštio ovu tematiku, ali evo to, možda nije trebalo ovako napraviti, možda nisam trebao izaći iz HDZ-a. Ali oni su za ovu tematiku. Ljudi, shvatite, ne možete istovremeno sjediti na dvije stolice i nemojte više, nek mi niko ne priča priču da je on za rješavanje ratnih zločina, za procesuiranje, za Vukovar, za Škabrnju, niste. Onaj tko da glas Hrvatskoj demokratskoj zajednici nije za to. Ne zato što sam ja sad nešto ljud, što ja više nisam član Hrvatske demokratske zajednice. Evo, samo u mandatu i držat ćemo se mandata vlade Andreja Plenkovića. 4 godine ste imali. Što ste napravili? Što smo napravili? Ajde, ajmo svi skupa. Što smo napravili? Ništa. Znači, ono što smo mogli, nismo. Ljude koji su nešto htjeli pokrenuti, napravili ste sve da ih polomite, da ta tema ode u zaborav. Što ste vi onda? Što je HDZ onda? Eto, pa koalicijski partner Milorada Pupovca, koji je na Vidovdan 28. lipnja ponovo u Dunav bacao vence kako bi odao počast, oni kažu, nekim srpskim žrtvama u Vukovaru. Gledajte, tu je stvar uopće nije naivna ni nevina. Vi ste čuli predsjednika HDZ-a prije neki dan kako se vrlo jasan stavio zauzeo po pitanju pozdrava za dom spremni, rekavši da je on apsolutno kontra toga i jedino u rijetkim trenucima kada se odaje počast braniteljima HOS-a, da onda eventualno to može ići. Naravno da je njegov stav HDZ-a. To vam je to što govorimo. To je Bernardićev stav. To je, oni znači u potpunosti imaju tu jednak stav. Međutim, po pitanju prijestolnice kulture grada Rijeke i one petokrake,
Sramno su šutili, iako sam poslao dopise i na DORH, i na državnu pravobraniteljicu, i na premijera. Šutnja. Čak je to ova vlada dijelom i sponzorirala. Međutim, evo sad ovaj događaj koji imate, koji nam se u kontinuitetu ponavlja u Vukovaru, što on govori? Znači, tu vrlo lukavo, mislim da je gospođa Jeckov, bivša saborska zastupnica, bila vođa te parade. SDSS. Postavlja spomenik i što zapravo rade? Oni pokušavaju uspostaviti tu ravnotežu krivnje. Dakle, postoje i neke naše žrtve. Odmah si trebate postaviti pitanje, a koje su to vaše žrtve? Jer mi tu imamo napadača i odnosno agresora i branitelje. Ko su to, gospođo, vaše žrtve? Koga vi to zastupate? Gdje je HDZ sad sa svojim stavom, a to su mu partneri, kao što smo rekli, da kaže, ne možete vi tamo imati svoje žrtve. Tamo postoje žrtve velikosrpske agresije i žrtve branitelja, ljudi koji su bili u opkoljenom gradu. Ukoliko se dogodio nekakav zločin sa hrvatske strane, to je kazneni zločin, zločin iz domene kaznenog prava i podvodimo ga da li pod terorizam, da li kao što smo i sve do sad rješavali kada te žrtve i njihove obitelji dobiju značajnu financijsku naknadu za tu svoju žrtvu. Međutim, gospođa kao da nije u Hrvatskoj, a zapravo i ne voli ovu državu i radi kontra nje, postavlja jednu nadrealnu tezu, velikosrpsku tezu, krivnja je jednaka. Mi imamo svoje žrtve, vi imate svoje, da pače oni idu korak dalje, kažu njihove su žrtve prije nastale, prije naših žrtava i to u jednom Vukovaru. I ja to znam, ja zato kažem da SDSS provodi velikosrpsku politiku i to vam je jasno na ovome slučaju. Međutim, što radi HDZ, što radi Andrej Plenković, što rade ti svi vrli heroji u redovima HDZ-a? Ne kažu niti A. I onda možemo dalje do gospodina Milakovića, etničkog čišćenja za Oluju i tako dalje. Ja bi se samo uključio ovaj dio. Uopće nije problem. Znači, ta velikosrpska politika je potpuno jasna godinama, stoljećima. To je tako kako je. Mi to promijeniti ne možemo. Mi svi moramo pomiriti, ali hrvatska država, da bi mogla se suprotstaviti tome, mora imati ljude koji će hrvatski interes biti ispred svega. Samo je to u pitanju. Tako je. Mi nemamo tu šta pričati o tome. To je tako i mi to moramo to činjenično stanje prihvatiti. To je jasno ko dan, ali o tome vi pričate i niko više. Toga nema na HRT-u, toga nema nigdje, da pače još plaćamo novosti koje ćemo, ako nam hrvatski narod i dragi Bog da, prestati financirati. Tako je. Kad budemo... A koalicija, gospodine Ratiću, znači vi najavljate prestanak financiranja novosti, hoće li biti koalicije sa SDSS-om i Pupovcem? Pa naravno da neće biti. To je uvjet, mislim, to, o tome pričati s nama dvojica, mislim da je potpuno... Bespredmetno. Ali kad ste već Radić, na taj isti Vidovdan je ubijen i Stjepan Radić. I sad vidimo u Hrvatskoj bacaju se venci u Dunav, a o Stjepanu Radiću gotovo ni riječi iz tog HDZ-a koji se također znao pozivati na Radićevu ostavštinu. Mi od njih više, od vrhuške HDZ-a ne očekujemo više ništa dobro. Stjepan Radić je bio Hrvat, mislim da je čak i nešto moj prezimenjak, pa sad da privatiziram ovaj emisiju. Mislim da je to bio čovjek koji je sam iz bok Franji Tuđmanu. To je bio čovjek koji je dobio najviše glasova na nekakvim parlamentarnim izborima. Zašto je dobio najviše glasova? Dobio je najviše glasova zato što na njega glasali svi ljudi iz Bosne, Vojvodine, Hrvatske. I on je uspio okupiti kompletan narod kontra velikosrpske politike. To se kod nas prostoru ne priča o tome. Mogu ja samo na tu temu reći, ne samo, vi ste imali jedan puno blaži incident, ali isto mjesto, različito vrijeme i isto jedna nedržavnička, mlitava reakcija koju hrvatski narod, hrvatska država ne zaslužuje, a to osjetit ćete se prije izvjesnog vremena, ne tako davno, kada je Vojislav Šešelj poderao i zapalio zastavu Republike Hrvatske u isto vrijeme dok je u skupštini, Beogradskoj skupštini boravio gospodin predsjednik Hrvatskog sabora, gospodin Jandroković sa svojom delegacijom. Vi ste vidjeli reakciju. Dva dana kroz medije, evo mi to osuđujemo i ništa iza toga. Možda je njo trebao zvati ovog Charles Michela da mu pomogne. Ono što vam hoću reći je da mi imamo apsolutno nedorasle političare. Koliko god se oni trsili sebe pokazati kao mudrim vođama, plemenitim, dalekovidnim, mi zapravo imamo političare koji nisu dorasli
okruženju u kojem se nalazimo, o vremenu u kojem živimo, a na kraju krajeva da vam je to tako i da se mi svi trebamo dobro zabrinuti. Jasno sam vam sad odredio stavove HDZ-a kad je u pitanju za dom spremni. Međutim, vi imate u svom uredu sliku Jean-Michela, ako se ne varam. Imam i bit će tamo. Jel vas kad Plenković tražio da skinete to? Ne, niko me nikad nije tražio da to skinem, niti bi u tome uspjeli. Ali ono što je puno važnije i što mene osobno zabrinjava, znači, mi imamo vrlo jasan stav desnog centra, kako će nazvati HDZ, gdje osuđuju i imaju zapravo stav identičan ljevici SDP-u vezano za pozdrav za dom spremni. Međutim, koji je stav HDZ-a po pitanju četničke kokarde? Kad to kažem, govorimo o spomenicima od Bukačina, Šoškovčanina, nadalje. Pa evo, naš prijatelj znači, Stiv Cule samo nije uspio skinuti to 5-6 godina u Saboru. Zvolite samo da vam... Još je opet s njima na listu. Zvolite da kažem. Znači, gospodin Plenković i HDZ, oni znaju da ne žele za dom spremni. Ali ne znaju da ne žele četničku kokardu. To nije protuzakonito u ovoj državi. Četnički pokret nije zabranjen u ovoj državi. I to je gospodin Pupovac rekao jedanput javno, prosti Ivane. Jedanput je javno rekao da to nije zabranjeno i nikomu nije protivriječio. I pazite, iz druge strane, kakav stav imaju prema zvijezdi petokraci? Znači, u kakvom mi... A šalju vence i na suprisu. Kakve mi imamo političare, državnike, ko nas predstavlja? Ako je to volja hrvatskog naroda, da mi osuđujemo za dom spremni ustaški pokret, a da apsolutno nemamo ništa protiv četničkog pokreta, protiv Tita i totalitarno komunističkog režima, onda to nek hrvatski narod se izjasni. Evo mu sad prigoda vrlo brzo, ali nek zna da HDZ gura ovu politiku koju sam sad rekao. Znači, nemojte ljudi misliti da HDZ misli nešto drugo. U HDZ-u ima puno ljudi koji misle drugo, ali aktualna politika ne misli tako. Jedini koji vam to sada garantira, jesmo, evo, tu smo kao predstavnici jedne autentične hrvatske politike gdje vam kažemo jasno i glasno, ovo su pozicije od kojih se ne odustaje. Ne zbog Marija, zbog mene, zbog vas. Zbog hrvatske države i naroda. Ako se mi sramimo reći, ako se jedan, pa više poštujem jednog SDP-ovca koji je u stanju pred javnost izaći reći, on se protivi glasanju elektronskim putem zbog dijaspore, taj čovjek ima više karaktera i stava nego mi koji nismo u stanju reći. Plenkovića koji se protivi, a nije ništa rekao. Koji se sakriva iza ovih stvari, znači koji stojiš iza toga, znaš da nećeš za dom spremni, ali nećeš reći da si za ili protiv petokrake ili kokarde. Ja mislim o tome, oprostite, samo sekundu, ja mislim o tome sve govori. Znači, u prvoj izbornoj jedinici, prvi na listi je gospodin Andrej Plenković, a iza njega je gospođa Obuljen Koržinek. Ona je sufinancirala cijelu tu predstavu u Rijeci, gdje je petokraka bila u centru pažnje. Mislim da je pametno to dosta. Da, ali onda imaju Ivu Lučića koji je smokvin list. Pa Ivo Lučić je smokvin list, da. Ima tih smokvin listova dosta. Kad smo već kod Nine Obuljen, imaću pitanja za Penavu, ali bih prije htio da vi prokomentirate i vašu listu, jer je gospodin Penava prokomentirao listu konkurenta u petoj jedinici. Meni je silno zanimljiva ta lista Anusićevog HDZ-a. Prvi na toj listi je gospodin iz Antunovca. Drugi je Đakić, koji je bio protiv prosvjeda u Vukovaru, kojim se traži procesuiranje velikosrpskih zločina. Treći opet neki dečko iz Antunovca. Četvrta na listi je osobni odabir iz nekih razloga prvoga na listi. Peta jedna partijska drugarica nelustrirana. A šesti na listi je opet, neki kažu, odabir modnog mačka i HDZ-ova kontra Hajdukoviću, samo ne znamo imali i tamo partnerskog nasilja. Kako oni misle s tom listom pobijediti listu koju nosi doktorica Vučemilović, koja je simbol te jedinice jer povezuje sve, na kojoj ste vi na drugom mjestu i osim impresivne osobne biografije imate i ljude koje zapošljavate tamo. Nakon toga imamo Krešu Bubala koji je jedan od najpopularnijih gradonačelnika svih vremena u Osijeku. Nema partijske prošlosti kao neki drugi. I ja ne znam, kako oni misle dobiti izbore tamo? Pa oni misle što misle, a realnost će pokazati što misle. Oni sigurno neće dobiti tamo izbore. I te ove ankete koje sad pokazuju nekakve rezultate, prije mjesec dana prilike je bila neka anketa koja je pokazala da naša lista nosi 4 mandata,
pa je stidljivo obrisana. Ima ta neka anketa koja je rekla da mi nosimo 9,5% u Slavoniji, a 8,5% u Istri. Takve laži, pa ja mislim da ona zadnji nepismen čovjek iz najmanjeg sela bez struje i vode u to ne može povjerovati. To što su oni stavili na listu i kako misle dobiti, kako lažu samo sebe, to još može manje od 4 dana. Ta će realnost vrlo brzo doći na vidjelo dana. Domovinski pokret će imati pobjedničku listu u 4. izbornoj jedinici, kao i 5. Dobro. Idemo sad, dragi gledatelji, dao mi je gospodin Radić šlagvort da ponovimo jedan prilog koji smo pustili jednom ranije. Genijalni gospodin Željko Pervan, koji je za razliku od, recimo, šefa parlamentarnog kluba HDZ-a Branka Bačića izuzetno ozbiljan političar, i ujedno i 4. na listi Domovinskog pokreta u 1. izbornoj jedinici, dočarao je gledateljstvu kako se u Hrvatskoj rade ankete. Iako će nekome možda ovo biti na prvi pogled smiješno, to što ćete sada vidjeti je apsolutna istina, jer rekao je i pokojni Željko Malnar, dragi moji, sve što vidite na televiziji, to vam je istina. To posebno vrijedi za Bujicu. Draga djeco, pisao nam je 5C iz osnovne škole Dosta Obradović iz Čazme. Kako se rade ankete? Po tiskovinama, na TV prijemnicima, u svim medijima imate neke ljude koji ovako izgledaju i tu imate postotke. Znači, to nije koliko će oni još živjeti, koliko posto su zdravi. To je koliko ljudi za njih glasuje. A naravno, to se kupuje. Agencija kao moja, A++, trguje sa glasovima. Znači, ako platiš, dobiješ glasove. Ako ne platiš, prijatelji kao što smo i bili, propadaš na izborima. Samo malo. O, gospodine Miliću. Ne, nije, još ste uvijek na 22%, da. Aha, pa ne znam. Samo malo, oprostite malo. Irena, jel Milićevi su platili? Ne, nisu. Nije sjelo ništa? Ne. Gospodine Miliću, tek kad cijene 70.000 plus PDV, skočit ćete na 27%. Do tad, strpite se malo. Pustite vi narod. Pustite vi narod. Vi platite, pa onda, kakav narod? Šta me briga? Hajde. Treba ponekad biti oštar. Mi radimo na povjerenje. Znači, kad vidim da je sjelo, dobije postotke. A osim moje agencije A++ što trguje glasovima i postocima, mi trgujemo i hranom. Znači, nije dosta. Ima puno veća agencija, pa se ne mogu plivat. Ne mogu plivat. E, samo malo. Dobar dan. Mirena. Dvije miješane i jednu bez gljiva i bez sira. Samo kora, onako, posuljena. I ubijeno jedno jaje u sredini. Trešnjevka. Braće Kaurić, 3. Hvala. A? Za 2 sata. Kako se dođe do istine? Platiš. Platiš. Ko što kad ideš kupit Mikić i sladoled, moraš platiti da ti teta da. Tako će i striček dat nekome 3% ako mu plati. Ima u ovoj državi koji je zadužen za istinu. A to sam ja i moja agencija A++. Eto, vidite, dragi gledatelji, tako se rade ankete. Nemojte ništa vjerovati, ni RTL-u, ni Novoj, barem što se tiče onoga kada objavljuju te lažne ankete, a naročito ne Plenkovićevoj prisavskoj družbi, jer oni vas lažu. Domovinski pokret prema nezavisnim istraživanjima relevantnih zapadnih agencija u ovom trenutku ima između 18 i 22% glasova. To vam je jedina relevantna anketa, ali dajte mi prokomentirajte ovo. Ova dvojica. Pa evo, kad govorimo o gospodin Pervani, dobro kaže, stvari u plaćanju, novci stvaraju percepciju i treba reći, što smo već i nekoliko puta možda i rekli, da su glavni mediji zastupljeni, kupljeni, odnosno zastupljene su stranke koje imaju novca, to je sad uglavnom HDZ budući da ima vlast. Međutim, nije u tome problem. Da je to njihov novac, da je to novac koji je pošteno zarađen, ja ne bih rekao ništa. Međutim, svi mi znamo da su ti
da ti oglasi zapravo i sve to što izlazi u javnost plaćamo mi, da su to sredstva poreznih obveznika, da su tu velike tvrtke koje odrađuju taj mehanizam sponzoriranja oglasa i da su tu kroz te prikrivene metode se zapravo pogoduje nekima. Opet da se pogoduje nekima, a da je to ujedno opći interes, međutim nije. I kad govorimo o istini, ja ću vam reći i zamolit ću sve ispred ekrana, neka jedna vrlo važna za mene stvar, a u pitanju je kriva percepcija i tiče se sad gospodina Škore. Ti isti preko svojih uhodanih kanala su plasirali i uspješno guraju tezu u prostoru kako je gospodin Škoro dezerter, pobjegulja, ne znam što sve ne. Međutim, niko da se zastane malo i da se zapita, pa bi ja zamolio ljude ispred malih TV ekrana da se zapitaju gdje je bio gospodin Zoran Milanović, predsjednik Republike Hrvatske u vrijeme 1991. godine. Zašto on nije pobjegulja dezerter kao što je gospodin Škoro? Pa odemo korak dalje. Gdje je bio gospodin Plenković? Zašto on nije dezerter, pobjegulja, svi oni ružni epiteti koji se karikaju sada gospodinu Škori? Ne samo to, ta priča ide korak dalje. Uopće nisam, da se razumijemo, da gledamo čovjeka kroz tu prizmu. Međutim, moramo biti svjesni da te naslove, nije to palo na pamet, kao što je pokazao gospodin Perva, nekom novinaru da piše. Neko je plaćen da to piše. Međutim, kad odemo korak dalje, gdje je bio gospodin Škoro? Je li gospodin Škoro skladao nekakve pjesme domoljubne koje su sokolile i branitelje u ratu, nas u progonstvu s kojima smo odrastali, s kojima smo podizali svoj i borbeni duh i vjeru i nadu u povratak, u opstanak države, u bolje sutra? Je li on danas jednako tako kritično pjeva o iseljavanju, o korupciji, o truloj politici? Zašto on sve ove godine nije bio dezerter i pobjegulja? Hoćemo to pitanje postaviti. Pitajte se malo. Zašto Goran Ivanišević ili pokojni Dražen Petrović, jesu i oni trebali pušku uhvatiti? Sjetite se Gorana Ivaniševića s onom trakom koju smo svi voljeli vidjeti po svijetu, kad nisi mogao vidjeti hrvatski stijeg ili obilježje u svijetu. Međutim, ne. Gospodin Škoro se zamjerio što je ušao u rat protiv duopola, protiv ovih političkih oligarha i oligarhija koje su na snazi. I za sam kraj, kad govorimo o tome, pa bit ću i do kraja onda, možda i bezobrazan. Ok, znamo da gospodin Škoro nije bio u Domovinskom ratu, pisao je i skladao Ne dirajte mi ravnicu, ne znam, ali došao u ratni Osijek. I tako, i došao u ratni Osijek, ok. Međutim, što je ako ćemo tim očima gledati, što je, a tim očima gleda i HDZ i SDP i svi mediji, pa onda gledajte što je radio gospodin Plenković tada. Je li on pisao maturalni rad na temu socijalističkog samoupravljanja u dijelima Kardelja i Marksa? Pa zašto onda tako? Budite fair i korektni do kraja. I kad se učlanio u HDZ? 2011. ga učlanio Jaca Kosova. I gledajte, i ajmo s druge strane. Da Domovinski rat da je bio ugušen. A gdje bi sad bili gospodin Radić, ja, gospodin Škoro? A gdje bi bili gospodin Milanović, gospodin Plenković, sukladno svom backgroundu? Mi bi bili na Blajburgu. Sukladno svom backgroundu. A oni na bijelim kolima. Ja ponavljam, do tamo. Ponavljam vam, kažem vam, ne volim to gledati, ne gledam tako, mislim da nam treba zajedništvo. Ali kad ste već zločesti, kad već sapunjate dasku, pravite se fini, krasni, da nemate ništa s tim, a cijelo vrijeme plaćate takve prljave članke i takve emisije u eteru, pa evo, ja postavljam narodu, postavite si pitanje. Gdje bi bio gospodin Plenković i Milanović sukladno svom nasljeđu, obiteljskom backgroundu? Gdje bi bili mi? Bili bi na istoj strani sa Pupovcem kao što su i danas, gospodine Radić. Oni bi bili, da. Ja se samo vratim malo na ove ankete i ovaj dio. Ja mislim da jedan dio odgovora o svim anketama, napadima i medijskom zulumu, tako bi ja to rekao u ovom trenutku, koji je nad nama, Vlada Republike Hrvatske 2016. godine, kada gospodin Plenković dolazi na vlast, je potrošila na promidžbu 112 miliona kuna. Šta mislite koliko je prošlo 2019. godine? 224. 100% novaca više na kraju mandata su potrošili na promidžbu samih sebe.
Meni recimo nije jasno šta se ima reklamirati ministarstvo poljoprivrede. To su obavijesti koje se mogu dati u prostor, dati 224 miliona za reklamiranje samog sebe. Da bi budimo ozbiljni. I tu ne računamo samo reklamu kroz korona krizu. Ne, kontinuirano. To, ne, mi pričamo o 2019. samo. A što kažete na korona krizu? Da bi mogli vladati medijima. To je poruka. Da. To su novci koji teku kroz medije, to je sve jasno. Kako kao gospodarstvenik gledate na korona krizu i na zastrašivanje novim valom? Evo, vi ste iz Osijeka. Kako su ljudi doživjeli avijaciju koju su digli Anusić i njegovi stožeraši? Tjerali su djecu sa igrališta, tjerali su bakice od crkvi. Sad ponovo nekakav strah pred izbore. Kako ste vi to doživjeli? Ma kako sam ja to doživio? To u startu, ok, prvih 15 dana ne znamo što je, ne znamo kako je, stvara se strah, možemo shvatiti. Sve nakon toga, vrlo brzo je postalo jasno da mi tako funkcionirati ne možemo. Kako može cijelo gospodarstvo svi biti u lockdownu i da neko radi i da doprinosi novcima? Sve ono što smo mi pričali na početku krize, kad smo bili predmet ismijavanja, da treba zatvoriti staračke domove, bolnice, zabraniti posjete, oni opet ne rade do kraja tako. Oni opet ne rade do kraja. Oni kažu da će zatvoriti, zabranit će posjete. Ako hoćemo naše stare zaštititi, mi moramo napraviti karantenu u staračkim domovima. Znači, nema unutra van. Ako je to toliko teška bolest. Međutim, ja u ovom trenutku znam desetak ljudi koji su oboljeli od toga. Niko baš ne kaže da je to tako teška bolest kao što se predstavlja vani. I prije reklama... Sim da još, molim vas, još jedna stvar. Nama u ovom trenutku, danas je 1.7. Danas treba biti izvješće gospodina Marića da vidimo koliko je minus. Evo, ja sam do prije ulaska u emisiju sam tražio da li je to izvješće izašlo, nije izašlo. Evo ja ću reći. Minus je preko 25 milijardi kuna u ovom trenutku. Zbog korone? Zbog situacije nastale koronom, zatvaranje države i svega. Do kraja godine ovim tempom bit će preko 50 milijardi. Niko o tome ne priča. O tome niko ne priča i niko ne zna šta će biti poslije kad se bude nova vlast sastavila. Oni će naravno reći da smo krivi mi. To nema, to već znamo šta će biti. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji, vraćamo se vrlo brzo. Budimo odgovorni. Poštujmo pravilo udaljenosti od 2 metra. Zaštitimo sebe i druge. Za naš peti rođendan Herbal Therapy vas daruje. Uz kupnju jednog gela drugi dobivate gratis. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel koji nalazi primjenu kod koštano-mišićnog sustava, leđa, zglobova, tetiva, umornih mišića te pridonosi poboljšanju pokretljivosti. Preventivno djeluje kod profesionalnih te sportaša rekreativaca. Potražite u svim ljekarnama i Poleo Sport trgovinama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Sude mi zato što svoje volim. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Doma jedino. Hrvatski tjednik u novom broju donosi veliki intervju, ekskluzivno, Mario Radić, politički tajnik i jedan od osnivača Domovinskog pokreta. Naši poginuli branitelji nisu zaslužili ovakvu Hrvatsku, zato smo stvorili Domovinski pokret Miroslava Škore. To je moj dug prema poginulima ocu i stricu u Vukovaru, prema svim našim palim junacima, jer nitko nema pravo na komfor dok HDZ i SDP gaze njihove ideale. Radić jamči naciji. Nikada nećemo u vlast sa SDP-om, Pupovcem i onima koji bi izdali Hrvatsku.
Bez cenzure, Hrvatski tjednik objavljuje poruku generala Rojsa Andreju Plenkoviću. Na liste HDZ-a stavili ste veleizdajnika Ivu Lučića i Zdravku Bušić, koja je za UDBA-u prisluškivala muža i brata. Rojs pozvao Hrvate u 11. izbornoj jedinici. Glasujte za Željka Glasnovića. Hrvatski tjednik otkriva Milorad Pupovac u prljavom ratu protiv Škore za potrebe Vučića i Plenkovića. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Od četvrtka na kioscima. Pjevajmo, sinovi pobjede, oni će mrziti, mi ćemo ljubiti svaku stopu svog, doma jedinu. Eto nas natrag u studiju Bujica, ima još toliko tema, toliko pitanja, nažalost direktorica programa mi ne da probiti termin. Gospodine Penava, pa možda još jedan primjer onako povezuje politiku i gospodarstvo, što bismo rekli, a to je jedna velika investicija kojoj se Vukovar veselio, kojem bi on bio opet onaj biser kakav je bio ranije, gdje dolaze kruzeri, gdje ljudi mogu spavati u hotelu od 4 ili 5 zvjezdica. Pa je tako trebao se graditi, naši ugledni ljudi iz dijaspore trebali su graditi tamo Hilton, ali ne da Nina Obuljen, treća sa liste Andreja Plenkovića. Ona da za petokraku u Rijeci, ali ne da za Hilton u Vukovaru. Dajte nam pojasnite o čemu je riječ. Pa nemamo puno vremena da bi pojašnjavao, a imat ćemo i tiskovnu uskoro na tu temu. Međutim, ono što je ključno što treba reći tako je da ugrožena investicija izgradnje jednog vrhunskog hotela u Vukovaru. Nažalost, do sada je propala investicija otvaranja 500 radnih mjesta u drvnoj industriji u Vukovaru. Međutim, jedan je zajednički nazivnik zašto je to tako. A on zapravo veže i sudbinu Hrvatske, odnosno njeno zaostajanje u odnosu na druge zemlje koje su nam srodne, poput Poljske, Slovačke, Baltičkih zemalja i tako dalje. Te zemlje su, kao što je poznato, inicirale i ovu zadnju, odnosno jednu od zadnjih rezolucija gdje su se osudili totalitarni režimi, koji je uredno u Hrvatskoj ignorirana i nije zapravo napravljen taj iskorak. I zapravo tu se krije ključan problem za Hrvatsku, taj jedan uteg mi sa komunizmom nismo raščistili. Komunizam u Hrvatskoj čuvaju SDP, HDZ, kako ko dođe. I mislim da zato se udara ovako nemilice po Domovinskom pokretu i zapravo po svim ljudima i u prošlosti koji su htjeli ili pokušali nešto napraviti u kontri toga duopola. Međutim, ono što je ključno sada reći, budući je sam kraj, znači i poruka uredno vašim gledateljima, glasačima. Nemojte dozvoliti da vam prodaju priču o sigurnoj Hrvatskoj. Sigurna Hrvatska ne postoji. Ne možemo pričati o sigurnoj Hrvatskoj dokle god je žitnica Europe prazna. Dok vi praktično do Zagreba nemate ozbiljnijeg grada. Ali onda da je to samo Slavonija, to je Baranja, Srijem, preko Like do Dalmatinske Zagore. Znači, nemojte nasjedati na priču dok Hrvati izumiru u tim krajima, dok zapravo ljudi svih vjera nacija nestaju, nas tamo više nema, nasjedati na priču o sigurnoj Hrvatskoj. Hrvatska je sigurna ukoliko ima mnogobrojno pučanstvo na granicama, snažnu industriju na tim istim granicama, ali je to uvjetovano. I dokle god se mi za to ne izborimo, nećemo moći govoriti o sigurnoj Hrvatskoj. Ono što mislim da me vaši gledatelji dovoljno znaju, ono što garantiramo na kraju cijeli svoj politički vijek, koji nije toliko dug, sam stajao čvrsto iza određenih stavova i ovom prigodom poruka iza koje čvrsto stojim, i ako to ne izvršim, spreman sam se odmah momentalno povući iz politike i nikad se više ne pojaviti u njoj, jeste prva bitka koja nas čeka je bitka upravo za te napuštene krajeve na području cijele države. Kako dolazimo iz Slavonije, pričat ćemo o Slavoniji, Baranji i Srijemu. Druga priča, neizostavna, je osuda vrha JNA, generalštaba JNA, i jedna politička poruka Srbije u smislu njene uloge u ratovima 90. godina. Treća, na koju se prvu bacamo, popis stanovništva, koji mora biti napravljen korektno, točno, profesionalno, objektivno, a ne na način da pogoduje HDZ-u i SDSS-u. I četvrto,
izmijenjat ćemo zakon o spomenicima i jasno zakonom propisati simbole koji ne smiju biti u Republici Hrvatskoj, ideje koje se ne smiju promovirati. Zapravo učinit ćemo ono što je HDZ propustio u protekle 4 godine, a nažalost SDP i HDZ u proteklih 29 godina. Puno je toga još od referendumskih inicijativa do izbornog zakona, ali evo, toliko od mene. Hvala vam, gospodine Penava. Gospodine Radiću, pitanje svih pitanja. Hoćete ići sa Plenkovićem? Rekli ste da nećete sa Pupovcem. Kako će se postaviti Domovinski pokret? Vidjeli smo i u Hrvatskom tjedniku ste to objasnili, ali zanima i gledatelje Bujice. A dobro, to su podvale sve vrijeme u prostoru koje govore da ćemo ići s ovim, s onim, da tražimo ministarstva ovako, onako. Mislim, ja sam jučer rekao javno svima, uvjet svih uvjeta ovih pregovora da Andrej Plenković neće biti premijer. Ali ne da mi njega ne cijenimo kao čovjeka. Mi o njemu imamo visoko mišljenje kao jednog ministra vanjskih poslova. Čovjek je naučio jezike, bio je u svijetu. Mislim da može dati tamo svoj obol. S druge strane, mi smo stranka suverenizma, demokršćanstva, borit ćemo se protiv klijentelizma, korupcije. Mi trebamo naš partnera koji isto ima programe kao i mi. Nažalost, toga je sve manje i manje. Ovo vodstvo HDZ-a, teško da se može. To je jedna... HDZ i SDP se slažu, ja bih rekao, 95% stvari. U globalističkim politikama, u stvaranju države, u ideološkim stvarima. To se samo pred izbore malo se ti smokvini listovi izbace, ti smokvini listovi odrade svoj posao i poslije te ti smokvini listovi vrate tamo u onaj herbari. To zove herbari gdje se listovi čuvaju. Stave se fino u herbari, zaklope se, za 4 godine ponovno se vade smokvini listovi, a ti koji odlučuju o svemu, to nisi ti smokvini listovi. I meni je žao tih ljudi. Tu je gospodin Ivan Penava jedini bio u toj borbi koji su oni imali. Bio je do kraja. Znači, kad nije dobio, izašao je van, išao svojim putem. Ovi su svi sada se vratili nazad i, kako se to kaže, ciju-ciju. Gospodine Radiću, bit će njima ciju-ciju petok, ja mislim. Ciju-ciju petok, da. Hvala vam lijepa na gostovanju, hvala i vama, gospodine Penava. Hvala vam. Vjerujem da će Domovinski pokret pobijediti u Slavoniji, jer tako govore objektivne ankete. Na kraju imamo jednu tužnu obavijest, jedno tužno sjećanje. Jedan drag čovjek, vrhunski hrvatski intelektualac, dragi prijatelj, čest gost Bujice, jedan od ponajboljih ljudi koje sam upoznao u životu je otišao. To je profesor dr. Ivo Banac. Nažalost, otišao je prerano, 83. godini života. Umro je u noći s ponedjeljka na utorak nakon duge i teške bolesti. Ovom prigodom u ime redakcije Bujice, Zean televizije i svih partnerskih televizija iskazujem najiskreniju sućut njegove obitelji, našoj dragoj Andreji. Posljednji ispraćaj gospodina profesora biti će u Zagrebu na Mirogoju u petak 3. ovog mjeseca u 10 sati i 50 minuta, a pokopan će biti u Dubrovniku na groblju Svetog Mihaela u ponedjeljak 6. ovog mjeseca u 17 sati. Sveta misa zadužnica za gospodina profesora biti će dan kasnije u crkvi Svetoga Vlahe. Eto, najbolji ljudi nam odlaze, a profesor Banac je bio među prvima, bio je slobodan u svojim razmišljanjima, bio je neovisan čovjek, bio je hrabar, domoljub, antikomunist, demokrat, baš onakav kako je Hrvatska trebala, ali kažem, najbolji ljudi odlaze i žao mi je što više neće biti gost Bujice, ali često ćemo ga se sjetiti. Hvala vam, profesore, na svemu. U petak, gost Bujice, ekskluzivno predsjednik Domovinskog pokreta i vođa nacionalne oporbe, dr. Miroslav Škoro, vjerujem i pobjednik izbora u nedjelju. Doviđenja.